Dnevna nebeska mana, 12. studenog. I nemoj sumnjati, nego vjeruj. Ivan 20, redak 27. Komentar. Nemoguće je približiti se Gospodinu, osim ako ne pokazujemo vjeru i pouzdanje u njega, u njegovu dobrotu, u njegovu moć, u njegovu mudrost, u njegovu ljubav. Vjera je nešto što se njeguje i razvija. Isti apostoli koji su vikali od straha kad ih je zadesila oluja na Galilejskom moru, postupno su postajali sve jači u vjeri, sve dok se, kao što pokazuje izvještaj, nisu pouzdali u Gospodina u njegovoj odsutnosti i kada ga nisu mogli pratiti. Slično tome, dio našeg svakodnevnog iskustva bi trebalo biti razvijanje pouzdanja u Gospodina. Razmišljajući o našim iskustvima iz prošlosti i o svim tim poukama iz njegove riječi, tako da naša vjera u njega može postati ukorijenjena i utemeljena. Ponovno čitamo tekst. I nemoj sumnjati, nego vjeruj. Ivan 20, redak 27.